Dragi gledatelji, evo, live smo. Lijep pozdrav svima, moje ime je Ana i večeras sam u ulozi moderatora. Stoga još jednom sve vas lijepo pozdravljam ispred Zagrebačkog dijabetičkog društva i tvrtke Abbott, koji organiziraju ovaj današnji webinar pod nazivom Tehnologija i dijabetes, svakodnevni život. Evo, francuski fiziolog Claude Bernard je rekao kako nas često ono što zapravo znamo sprječava u daljnjem usavršavanju. Dakle, upravo je povod ovog webinara da naša potreba za daljnjim usavršavanjem. Naime, nerijetko se događa da upravo u ovom svijetu tehnologije, koji je doista bogat, možemo reći da ove tehnološke spravice su sigurno jedna vrsta jako dobre pomoći u našoj regulaciji šećerne bolesti. Međutim, opet zna se dogoditi da i ne koristimo taj potencijal tih spravica. Stoga i pada s vremenom naša motivacija. Evo pa upravo je ovaj webinar namijenjen svima vama, dragi gledatelji. Evo u ovom trenutku vas ima dosta. Vjerujem da će se još tijekom nekog vremena priključiti i ostatak. I ono što možete očekivati u sljedećih sat vremena je pregršt novih informacija koje će se odvijati kroz ove sljedeće 3 teme, a u kojima će govoriti naša cijenjena doktorica Ivana Kraljević. Ona je dijabetologinja sa KBC-a Zagreb. Vjerujem da su mnogi od vas njezini pacijenti, mnogi od vas će i biti njezini pacijenti možda u budućnosti. Evo, u svakom slučaju, doktorica Kraljević je nesumnjivo izvrstan govornik. Prije nego što prepustim njoj ovaj stage, voljela bih podijeliti još s vama nekoliko tehničkih informacija, a to je da se ovaj webinar snima i snimka će biti dostupna na YouTube kanalu Zagrebačkog dijabetičkog društva, vama da ponovno utvrdite današnje gradivo ili da naravno pošaljete svojim prijateljima koji možda danas nisu uspjeli biti sa nama. Isto tako, tijekom ovog webinara moći ćete postavljati svoja pitanja. Ako se sada nalazite ispred stolnog računala, vidjet ćete sa desne strane je dio za vaša pitanja, a ako nas pratite preko mobilnih telefona, onda ćete to moći napraviti, vidjet ćete u donjem ekranu prostor za vaša pitanja. A kako ovo ne bi sve bilo ex katedra, želimo i vas uključiti, dragi gledatelji, pa i tako ćemo postaviti vama nekoliko anketa. Isto tako, anketa se nalazi sa desne strane, odnosno sa donje strane, i sada u ovom trenutku vam se pojavila se crvena točka, što znači da možemo započeti sa anketom. Prvo pitanje je probno pitanje, pa krenimo redom. Evo, pročitajmo. Luka Modrić je baletan, ribič, nogometaš ili odvjetnik? Evo, vi duboko razmislite, vjerujem da je ovo pitanje doista teško, pa evo, nastojite dati onaj odgovor koji mislite da je doista točan. Evo, stižu lagano rezultati. Evo, zanimljivo, Luka Modrić doista je nogometaš, ali evo, baletan i ribič, možda vi znate, dragi gledatelji, nešto što i mi ne znamo, evo, pa ćemo možda i naučiti nešto novo. U svakom slučaju, hvala vam lijepo, ovako će izgledati znači, naše ankete na ovoj strani, sad ste se upoznali. I evo, toliko za sad od mene, ja prepuštam ovaj virtualni stage našoj doktorici Kraljević, pa doktorice Kraljević, ljubazno vas molim, preuzmite nas i odvedite u svijet tehnologije i aktualnosti. Ana, hvala puno na uvodu. Drago mi je da ste se zapravo okupili u ovolikom broju. Zapravo ovo predavanje je podijeljeno u nekakva 3 dijela. U prvom dijelu ćemo proći neka pitanja koja su mi postavili pacijenti vezano uz infekcije i vezano uz ovu pandemiju koja još uvijek traje. Zatim u srednjem dijelu ćemo se više dotaknuti tehnologije i na kraju ću vam pokazati šta je novost zapravo vezana uz Libre i kako danas možete jednostavnije zapravo svoje podatke slati liječnicima. Znači na samom početku su pitanja pacijenata. Prvo pitanje je zapravo uslijed bilo kojeg oblika infekcije kontrola šećerne bolesti biva značajno teža.
koje su osnove koje bi osoba sa šećernom bolešću u takvim stanjima trebala raditi, odnosno i zašto do toga dolazi. Znači, do toga dolazi zato što zapravo naše tijelo u svakom stresu fizičkom, bilo da je to nekakva trauma ili akutna bolest, zapravo otpušta druge kontraregulatorne hormone. Znate da u našem tijelu ima jako puno hormona i znači zapravo ti svi hormoni stresa djeluju suprotno od inzulina i zbog toga dolazi do porasta glikemije. Čim ta akutna bolest prođe, zapravo se, već i sami znate iz iskustva, ti hormoni spuštaju i time se i šećer normalizira. Sad, čega bi se vi trebali tada pridržavati? Apsolutno svih uputa koje vam kažu liječnici, a koje su vezani zapravo uz redovite kontrole. I zapravo u ovom slajdu ću se više osvrnuti na to. Ako i dođe do ketoacidoze, što napraviti? Znači, svakako u svakoj toj hiperglikemiji treba piti puno vode, treba primjenjivati, naravno ovo sve govorim ako ste dijabetičar tipa 1, u tipu 2 je to malo drugačije ako nisu ljudi na inzulinu. Znači, ako ste tip 1, trebate primjenjivati korekcijske doze brzo djelujućeg inzulina. Naravno da će u takvim stanjima biti potrebne veće doze nego što ih uobičajeno koristite. Otprilike je većini ljudi potrebno 20% više inzulina u dozi nego inače i kada ih primjenjivati svaka 2 do 4 sata i isto tako često mjeriti šećer. A ketone mjeriti svakih 4 ili ako nemate dovoljno trakica barem svakih 6 sati. Kada bi osoba sa šećernom bolešću, ako ima visoke ketone, trebala ići u bolnicu, znači ako vidite da imate visoke ketone i sve ste ovo poduzeli o čemu smo govorili, a počnete povraćati, imate mučninu, ne možete uzimati niti tekućinu, onda trebate otići u bolnicu. Zašto su uopće bolesnici sa šećernom bolešću skloni infekcijama? Znači ima jako puno zapravo razloga. Stvar je u tome da naš imunološki sustav zapravo dosta ovisi o tome kolika nam je razina šećera. I pokazalo se da ako imamo visok šećer, zapravo naš imunološki sustav, odnosno njegovi sastavni dijelovi zapravo lošije reagiraju i zbog toga zapravo imamo sklonost infekciji. S druge strane, ako imate visok šećer, onda ga znate i sami izmokrite, imate i sladak urin. A sladak urin je zapravo nekakav medij na kojem bakterije lakše rastu. Isto tako, ako ne daj Bože imate komplikacije šećerne bolesti, onda to sve skupa dodatno pogoršava situaciju. Tako da to sve skupa dovodi do veće nekakve sklonosti infekcija u bolesnike sa šećernom bolesti. Koji su onda savjeti zapravo kako ojačati naš imunološki sustav? Prvi i osnovni je zapravo da moramo poboljšati regulaciju šećerne bolesti. Što je nama šećerna bolest bolje regulirana, što su te vrijednosti bliže normalnim vrijednostima u krvi, to smo mi zapravo zaštićeniji od infekcija. Kako to postići? Naravno jesti zdravo, raznovrsno povrće, voće, meso, ribu, paziti na unos zdravih masnoća, piti dovoljno vode, boraviti na suncu i svježem zraku, vježbati. I u ovoj pandemiji se pokazalo da je zapravo dosta bitno imati dobru količinu vitamina D, znači da smo tijekom ljetnih mjeseci izloženi barem 15 minuta na suncu. Ako to ne možemo postići jer radimo, nismo dovoljno na suncu, onda svakako barem tijekom zimskih mjeseci bi se trebao uzimati dodatno vitamin D. Spavati dovoljno, znači barem 7 do 8 sati dnevno, održavati higijenu i naravno izbjegavati sve one nezdrave stvari za bilo koga od ljudi, bez obzira jeste li dijabetičar ili ne, tipa pušenja, alkohola, nezdrave ugljikohidrate. Ova pandemija koronavirusa je u Hrvatskoj srećom iza nas, međutim dosta ljudi je bilo u strahu naravno, jer se pokazalo svugdje u svijetu da su dijabetičari pod većom opasnošću. I sad, da li dijabetičar treba raditi nešto drugo nego što zdrav čovjek treba? Zapravo ne. Upute su jednake kao i za opću populaciju, higijena, pranje ruku, distanciranje. Naravno s time da svaki dijabetičar mora paziti da redovito uzima terapiju, redovito vježba, pazi na hranu i da čim bolje regulira šećernu bolest. I to vas zapravo onda štiti od infekcije. Kako dijabetes utječe na rizik infekcije sa koronavirusom? Pokazalo se zapravo da kako dijabetičari su više skloni infekcijama tipa gripe, tako su skloni infekcijama sa koronavirusom. Međutim, nema jasnih ispitivanja u kojima se uspoređivalo osobe koje imaju dijabetes i incidenciju i one koje nemaju dijabetes i incidenciju. S druge strane, nekoliko studija iz Kine, Italije, iz SAD-a sugeriraju da je dijabetes
povećan rizik za infekciju, odnosno teže komplikacije i smrtnost sa koronavirusom. S druge strane, znači u endokrinskoj studiji su osobe s dijabetesom imale čak drugu najvišu stopu smrtnosti, nekih 7%, nakon onih bolesnika koji su imali kardiovaskularne bolesti ranije u anamnezi. A opet, znači dokazano je ovo što se do sada vidjelo, je da su neki bolesnici koji nisu imali dijabetes do infekcije sa koronavirusom, kada su završili u bolnici sa težom infekcijom, razvijali hiperglikemije i zapravo njihova smrtnost bila još viša nego u bolesnika koji su imali dijabetes prije. Nije jasno znači što stoji iza toga, za to su potrebna daljnja istraživanja, ali čini se da zbilja ima povezanosti između dijabetesa i koronavirusa. Isto tako, znači, koronavirus infekcija je pokazalo se da je jako česta u bolesnika s dijabetesom, sa hipertenzijom, sa kardiovaskularnim bolestima i sa debljinom. Ono što je iz Kine podaci govore zapravo da je čak 21% pacijenata imalo hipertenziju. Dijabetes je imalo 11%. Ja se ispričavam. Kardiovaskularne bolesti čak 7% pacijenata. Jedna meta-analiza koja je pokazana je zapravo pokazala na velikom broju pacijenata da ih je čak 8% imalo dijabetes. Međutim, s druge strane, mi danas znamo da je dijabetes jako čest u općoj populaciji i zapravo je lako moguće da su ove brojke posljedica samo te česte zapravo incidencije dijabetesa u općoj populaciji. Ovdje vam je zapravo prikazan jedan slajd u kojem možete vidjeti, znači ovo svjetlije sivo su bolesnici koji su umrli od koronavirusa i ovo sivo su svi bolesnici koji su zapravo imali dijabetes. I ono što se pokazalo je da su bolesnici sa dijabetesom nažalost lošije prolazili, odnosno da su imali veću smrtnost. Ono što je dosta bitno naglasiti da je većina tih pacijenata zapravo bilo pacijenata s tipom 2 dijabetesa i da su mnogi od njih i imali pretilost kao rizični faktor. S druge strane, znači, razne institucije naravno u svijetu daju preporuke kako liječiti bolesnike sa dijabetesom i koronavirusom. I ono što je zapravo važno je zapravo paziti jako na šećernu bolest, odnosno na regulaciju šećerne bolesti i preporuka je da se šećer drži čim boljim. A ako se dogodi da bolesnik završi u bolnici, onda te bolesnike treba pobliže pratiti u odnosu na bolesnike koji nemaju dijabetes i šećer bi trebalo držati između 4 i 10 milimola tijekom cijelog vremena boravka. Prošli tjedan su izašli zapravo prvi podaci za koronavirus i tip 1 dijabetesa, ali ovo do sada su zapravo većinom izlazili podaci za tip 2 i oni su pokazali, u Engleskoj je rađena analiza i pokazali su, znači analizirali su 23.800 umrlih od koronavirusa i pokazali su da čak trećina od njih su bili dijabetičari, od toga 31% sa tipom 2 i 1,5% sa tipom 1. Nažalost se pokazalo da su bolesnici s tipom 1 imali veću smrtnost, znači 3,5 puta su imali veću šansu da umru u odnosu na zdrave ljude, a bolesnici sa tipom 2 2 puta veću šansu. S time da je jako velika razlika bila u tome da li ste ispod 40 godina starosti i stariji od 40. Znači stariji od 40 godina su imali 9% šansu da umru u odnosu na, znači dok su ovi ispod 40 godina rizik je bio zanemariv. Ono što je koronavirus zapravo napravio u današnjem svijetu, možemo reći da je bilo i nekakvih dobrih stvari. Prvo ću pokazati zapravo šta se dogodilo, znači kako smo zapravo cijelu medicinu i zdravstvo okrenuli na brigu o bolesnicima sa koronavirusom. Nažalost, sigurno je jedan dio pacijenata sa dijabetesom ostao bez nekakve skrbi i bez redovitih kontrola, što nije dobro. Međutim, s druge strane se pokazalo da zapravo puno više možemo koristiti tehnologije i to je nešto što je se pokazalo dobro. Sad,
U ovom srednjem dijelu ću se više osvrnuti na, znači, koje su to ključne stvari koje su bitne u korištenju tehnologije. I vjerojatno velika i broj od vas koristi Freestyle Libre Flash, sustav za praćenje glukoze i znate kako izgleda. Znači, ovo na slici je senzor i ovo je čitač, velika većina vjerojatno vas zna. Zašto je to bolje i šta taj senzor radi? Znači, on je zapravo smješten pod kožom i on mjeri glukozu u intersticijskoj tekućini. Zašto je to dobro? Zato što mjeri kontinuirano, što znači da vi svake minute imate nekakvu vrijednost ako skenirate. Međutim, s druge strane treba imati na umu da pošto on mjeri u intersticiju, znači u međustaničnoj tekućini, tu postoji određeni odmak od šećera u krvi i šećera u toj međustaničnoj tekućini, odnosno treba nekakvih 5 do 10 minuta da se ta razina šećera izjednači. Znači, ako je vama glikemija jako dobro regulirana, iako su te vrijednosti ravne, u tom slučaju će ta očitanja biti u svakom trenutku jako točna. Međutim, ako postoje velike varijacije u glikemiji i imate nagli skok, onda će trebati 5 do 10 minuta da senzor izmjeri točnu razinu glikemije. U čemu je zapravo cijela prednost tog kontinuiranog mjerenja? Ovdje s ove lijeve strane vidite, znači, osobu koja mjeri 6 puta dnevno šećer. I kad bi pogledali samo te vrijednosti, znači ove točke su te vrijednosti, rekli bi da ta osoba ima jako dobar šećer. Jednom u danu mu je šećer skočio i to je bila neka tamo vrijednost oko 10-15, nije strašno. Super, 6 puta mjeri, što je jako dobro. Međutim, kad to isto vidite sa senzorom i kad vidite zapravo svaku razinu te glukoze tijekom dana, onda vidite da ova osoba i nije tako dobro regulirana. Vidimo da zapravo između ovih mjerenja imamo puno varijacija. Ovdje je znači bio skok do ove razine, međutim pacijent nije ni znao da je ovdje imao još veći šećer. Onda se kasnije to smanjilo, pa ovdje imao hipoglikemiju za koju je možda osjetio, možda nije, ali svakako u tom času nije izmjerio. A ovdje ponovo kad je mjerio je bilo dobro. Znači, ovaj ovdje znači slajd zapravo zorno prikazuje to čemu nama senzor služi i zašto od njega dobijemo puno više podataka nego što smo imali ranije sa samo nekoliko mjerenja šećera u toku dana. Ono što sam počela govoriti, znači, ova epidemija, pandemija COVID-19 je zapravo donijela u medicinu puno novosti, u smislu da je veliki broj liječnika shvatio da zapravo se puno pregleda i pretraga može napraviti na daljinu. Na primjer, kod nas na Rebru su jako sada zaživjele one A5 uputnice koje mi zapravo imamo već godinu dana, ali se skoro pa i ili se vrlo malo koriste. Zato što do sada uopće pacijenti nisu nekako nisu bili skloni tome da im liječnik da nekako mišljenje na daljinu. Isto tako ja recimo u svojoj praksi jako često koristim te tehnologije u smislu da mi pacijenti šalju svoje nalaze, svoje izvještaje sa Libre, pa se dogovaramo putem mobitela najčešće o terapiji. A sada ja mislim jako veliki broj liječnika shvatio da je to moguće. Pa se koristio i Skype i razni drugi servisi za kontrole umjesto, znači da bi kontrole bile u 4 oka i to je mislim nešto što je dobro izašlo iz ove pandemije i mislim da bi se na tome trebalo raditi i dalje, da se olakša i pacijentima i nama liječnicima zapravo skrb o pacijentima. Ono što je novo za nas na tržištu i što ćemo sad u ovom zadnjem dijelu predavanja proći, zapravo i što neki od nas koriste već dugo, a to je da vi svoje podatke o mjerenju glukoze možete zapravo skinuti sjedeći kod kuće preko svojih uređaja i preko svojih kompjutera. Ono što je do sad u svijetu, znači ima raznih tih tehnologija i virtualnog skidanja podataka. Kod nas u Hrvatskoj su dostupni zapravo Carelink od Medtronika s kojim možete skinuti podatke od pumpe i senzora i LibreView je jedna novost koju je uveo Abbott koji zapravo nam omogućava da isto tako vi iz svoje kuće skinete podatke i vaš liječnik kada se uključi zapravo u svoju virtualnu ordinaciju može onda vidjeti te podatke i možete se dogovoriti o terapiji.
Znači kako to izgleda i zašto zapravo to postoji, to je zapravo kao jedan cloud na koji se vi spojite, znači vaš liječnik vam mora poslati pozivnicu i zapravo skinete podatke. Sigurno je pouzdano, apsolutno niko ne može vidjeti podatke osim vas i vašeg liječnika i može koristiti naravno da se donose odluke o promjeni terapije. Kako to izgleda? Ovdje sad vidite zapravo ulaz na to sučelje, znači ide se na stranicu www.libreview.com. Ja se kao liječnik prijavim, isto tako se i vi možete prijaviti kao pacijenti i onda se može znači ući u te sustav i zapravo skinuti podatke. Ono što ja vidim kao liječnik je ovako tu imamo nekoliko kućica, ovdje su zapravo kad stisnem svi moji pacijenti i to je kao jedna virtualna ordinacija. Kad ju otvorim, sad ju nismo otvarali zbog zaštite podataka, znači ja vidim zapravo svakog svog pacijenta ponaosob, vidim njegove razine šećera i mogu si zapravo naštimati da vidim ono što želim i onda iza toga mogu ući u izvještaje. Ovdje vidite kako ti izvještaji izgledaju i zapravo ovaj prvi izvještaj je i meni nekako najbitniji. Znači tu sa lijeve strane ekrana vidite koliko sve izvještaja ima. Znači ima ih 8 i na ovom prvom zapravo skupnom vidimo većinu stvari koje su bitne. Znači ovdje na ovome dijagramu po bojama zapravo vidite gdje je pacijent, odnosno koji su njegovi ciljevi. Znači koji je cilj, ovo zeleno je znači ciljni raspon koji stavljamo od 3,9 do 10. Nama je cilj da je vaša glikemija 70% i više vremena koje je moguće unutar ovog cilja. Ostalo što vidimo rizik, odnosno koliko bolesnik ima hipoglikemija. Vidimo znači koliki je broj hipoglikemija od 3,9 do 3,0, to je ovo tamno. I donji dio je ako ima hipoglikemije ispod 3 milimola. Isto tako vidimo i vrijednosti glikemije koje su visoke, znači vidimo postotak vremena kada je pacijent ima glikemiju od 10 do 13 milimola i kada ima iznad 13 milimola. Koji je nama cilj? Znači cilj je još jedanput da što više budete u zelenom rasponu, znači da to bude 70 i više posto, da hipoglikemija imate manje od 5%, znači oko 4% ovog šećera između 3,9 i 3 i ispod 3 da bude 1% ili manje od 1%, da visok šećer znači imate od 10 do 13 manje od 25% vremena i da ga vrlo visokog imate manje od 5% vremena. Isto tako ovdje imamo jedan izvještaj gdje nam on točno onda ponovno kaže koliki su šećeri i koliki su postoci vremena u kojoj razini šećera. On vam isto daje i pokazatelj upravljanja glukozom, znači to je nešto novo, a zapravo pokazuje HbA1c. Znači ili glikirani hemoglobin, vidimo da je ovog pacijenta 6,9%, što je pristojno. Isto tako jedan parametar daje koji je nama dosta bitan, a to je kolika je glukovarijabilnost. Ona bi trebala biti ispod 36%, vidimo da ovaj pacijent ima oko 41%, znači još uvijek ima preveliku glukovarijabilnost. I ono što daje još jedan grafikon dolje gdje sprema sve vaše šećere unutar dogovorenog okvira, znači mi možemo izabrati vremenski koliko želimo da prikaže šećer i ovdje kod ovog pacijenta smo gledali 2 tjedna i onda točno vidite koliki je medijan glukoze i koliki je raspon u ta 2 tjedna. Znači ovo tu od jedne do druge crte je normalni raspon i ovdje vidimo da ovaj pacijent uglavnom ima šećer u normalnom, medijan mu je uvijek u normalnom rasponu, međutim tokom noći ima povremeno visok šećer. Isto tako imamo još drugih jako puno izvještaja pa ćemo ih sad proći. Znači ovo je ambulantni glukozni profil, znači šta nam ovaj izvještaj govori, ponovo ono što smo i tamo rekli, znači vidimo točno koliki je medijan glukoze, vidimo da to kod ovog pacijenta nije problem, možemo ovdje od dana do dana vidjeti kako se glikemija kreće, vidimo da je to bilo u većini dana dobro, ali u nekim danima imao i povišen šećer i onda možemo od dana do dana analizirati gdje je problem. Isto tako, znači vidimo obrasce kretanja glikemije, znači tu vidimo medijan da li je dobar, vidimo kakva je varijabilnost u kojim dijelovima dana nije dobra i vidimo kada postoji sklonost niskoj glikemiji.
Ono što je bitno da i vi sami znači možete otvoriti ovakve izvještaje i pogledati ovo sve i bitno je zapravo da s vremena na vrijeme to napravite i da zapravo sami razmislite o tome šta se desilo koji dan, zašto je koji dan bio visok šećer, zapravo onda možete promijeniti nešto u svome liječenju i sami i bez nekakvog dogovora i poslati podatke pa se dogovoru s njime. Znači ovdje sad vidite mi kako izgleda mjesečni sažetak, o čemu se radi, znači on vam u cijelom svaki dan izbaci koliki je prosjek glikemije. Ovo je nešto što zapravo ja u svom radu dosta malo koristim, nije mi toliko bitno i vidjet ćete i sami, neki izvještaji će vam biti bitniji, neki manje bitni. Osim toga možemo vidjeti od dana do dana, znači dnevnik pacijenta, ako se sjećate, davno prije dok nije bilo Libre ste se morali, većina vas morala voditi dnevnik pa pisati te šećere, danas više ne morate voditi dnevnik jer se na LibreView sve vidi, znači tu se vidi svako mjerenje šećera koje je taj pacijent napravio i cijela krivulja od minute do minute kako se njegova glikemija kretala i tako možemo vidjeti zapravo svaki dan kada je pacijent koristio Libre. Isto tako, dalje od izvještaja, znači imamo brzi pregled, ovo je jedan izvještaj koji ja recimo dosta koristim u svom radu. Zašto? Jer nam na jednom području, kao i onaj prvi izvještaj, pokazuje dosta toga, znači pokazuje ponovo taj profil kako se glikemija kreće od minute do minute, pokazuje kolika je prosječna glikemija i ponovo koliko je vrijeme u urednom rasponu šećera, koliko je u visokom šećeru, koliko je u niskome, koliko je bilo hipoglikemija, koliko su trajale i ono što je isto bitno, koliko pacijent koristi senzor. Znači to je nešto bitno, što je jako bitno. Zašto? Jer ako vi ponovo mjerite šećer samo 3 puta na dan, opet nećete postići puno bolju kontrolu glikemije. Znači bitno je da se i taj senzor koristi i da se taj šećer mjeri barem 8 puta dnevno. Znači barem prije i poslije svakog obroka, natašte i prije spavanja. Ako pacijent zapisuje u Libre, znači kakav mu je šećer prije obroka i kakav mu je šećer poslije obroka, odnosno ako zapisuje obroke i doze, onda je ovo jedna korisna informacija koju možemo dobiti. Znači možemo točno vidjeti obrasce uz obrok, znači jutro, podne, večer i noć ako imate obroke i možemo vidjeti zapravo da li bolesnik dobro pokriva obroke. Dosta mali zapravo broj mojih pacijenata ovo piše, zato što imaju svi puno obaveza i onda mi je još teško upisivati i ove podatke, ali objektivno ako vam se da, bilo bi dobro barem jedan tjedan prije nego što dolazite na kontrolu upisati ove podatke, znači koliko jedete ugljikohidrata, koliko ste si jedinica dali, kakav je i onda on Libre prepozna kakav je šećer bio prije i poslije i zapravo onda možemo vidjeti da li je negdje problem u zbrinjavanju obroka. Isto tako, znači, LibreView nam nudi i tjedni sažetak, tako da svaki znači, dan u tjednu, zadnjih tjedan dana možemo vidjeti ovdje na ispisu kakvi su šećeri bili kroz te dane. I zadnji izvještaj koji nudi su dnevni obrasci, znači tu možemo zapravo analizirati sa svojim pacijentima obrasce kretanja glikemije, i onda možemo utjecati i mijenjati terapiju ili vidjeti gdje je bio nekakav problem, recimo ako mi neko ima pumpu pa se zna dogoditi da se set zaštopa pa se onda desi da jednom u noći, recimo ovom pacijentu se to desilo u jednu noć pa je onda šećer bio visok. Znači u svakom slučaju od LibreViewa možemo dobiti jako puno informacija i imamo druge neke nove izvještaje kao što je ovo izvješće ambulatornog profila glukoze na kojem je puno ljepše slikovno prikazano šta se dešava sa šećerom. Sad ću još prije pitanja zapravo pozvati jednu moju pacijenticu Ines Jakopanec da nam se pridruži i da nam pokaže kako to izgleda sa strane pacijenta kad vi skidate podatke u LibreView. Bok Ines. Pozdrav, bok svima. Evo kako je doktorica rekla, ja sam Ines i pokazat ću način kako sa strane pacijenta možete vi započeti korištenje platforme LibreView-a. Samo sekundu. Znači prvo što nam je potrebno je otvoriti LibreView račun. Platforma je nova, tako da ono što je dobro je što imamo mogućnost odabira hrvatskog jezika, tako da na stranici možete zatražiti
upravo tu opciju. Kada se stisne, imate za odabrati mjesto prebivališta koje je naravno Hrvatska i hrvatski jezik. Zatim kliknete na registraciju koja će vas odvesti na opciju otvaranja vrste računa. Budući da smo mi kao pacijenti, spajamo se na ovaj račun LibreView-a. Zatim ćemo u 6 kratkih koraka proći kroz otvaranje tog računa i kao jedno od pitanja je upravo koja je naša zemlja prebivališta, znači odabir Hrvatska. Bitni su nam podaci o računu u kojem nam je obavezno postaviti ime i prezime kako bi naš doktor mogao vidjeti naše ime i pronaći nas u svojoj ordinaciji i postaviti datum rođenja. Podaci za prijavu kao podatak kojim ćete se ulogiravati u sustav LibreView platforme i odabir lozinke. Ono što je bitno je da nakon što potvrdite svoju mail adresu, da u inboxu svoje email adrese potvrdite registraciju tog računa. Sad, kako prenijeti podatke sa freestyle čitača? Ono što je, mislim, zapravo je sve je dosta jednostavno i zapravo se vraćamo na onu prvu stranicu kada se prijavljujemo na cijelu platformu sa email adresom i lozinkom koju smo zadali pri registraciji. Zatim, samo prilikom prvog puta kada započinjemo prijenos, moramo preuzeti upravljačke podatke. To je ovo što vam piše ispod, pritisnite započeti prijenos. Znači, samo prilikom prvog puta moramo skinuti drajvere kako bi se naš čitač mogao spojiti sa računalom. Nakon toga spajamo sa žutim kablom koji smo dobili zajedno sa čitačem i spajamo ga na naš kompjutor i doći će malo oznakica ekran na čitaču. Stisnemo započni prijenos i ono što je obavezno, znači izaći će prozor i moramo obavezno potvrditi da želimo koristiti drajvere od LibreView akaunta. Tu ćemo vam pričekati koju sekundicu da se cijeli postupak odradi na našem kompjuteru i otvorit će se stranica u kojoj možemo vidjeti upravo zadnjih nekoliko mjeseci od kada koristimo čitač, možemo vidjeti podatke u razmacima od 2 tjedna. Stisnemo na izvješće o glukozi, doći ćemo na stranicu koju nam je doktorica pokazala prije, u kojoj možemo birati vrste izvješća, u kojoj možemo pogledati sva izvješća koja su nam poslana. Zajedno na toj stranici ima i mogućnost da sami odaberete period u kojem želite posebno istražiti neka izvješća, ali ono najbitnije gdje možete spremiti ta izvješća kao PDF na svoj kompjuter. Kako se povezati sa ordinacijom liječnika? To je veoma, zapravo samo jednom radite taj postupak i povezujete se sa ordinacijom liječnika koji vam za to treba dati svoj liječnički ID. Znači, vraćamo se na početak stranice gdje nam piše započni prijenos i klikćemo na ove 3 plave crte u sklopu kojeg idemo na postavke računa, te zatim odabiremo moje ordinacije i tu je taj ID ordinacije, to jest ID liječnika koji vam on sam osobno mora dati
te stisnete na dodaj i mi smo u principu u njegovoj virtualnoj ordinaciji kako bi on mogao svaki puta kada se mi spojimo i prenesemo podatke na svoj LibreView Cloud, naš doktor je u mogućnosti pogledati te podatke. Za sve pitanja moguće je nazvati i besplatnu korisničku podršku od LibreView-a. Ja bih htjela reći da znači već evo, mislim da mjesec dana nekih koristimo ovu platformu, posebice sada u vrijeme korone, kada nisam bila u mogućnosti doći doktorici na pregled, doktorica me pozvala u svoju ordinaciju i da joj pošaljem podatke sa svojeg Libra u kojem smo onda zapravo virtualno odradili tu vrstu pregleda i iskorigirali doze inzulina i odradili dio pregleda. Eto ga, to je taj dio, a sada mislim da će se sad doktorica spojiti. Da vam pokažemo jedan praktični dio. Ovo je moje izvješće. Hvala Ines puno na ovom tvom sudjelovanju. I sigurno je puno lakše kad vam pacijent pokaže nego koji bolje razumije taj dio, nego kad vam pokazuje sve vaš liječnik. Ono što sam samo htjela napomenuti, znači vi sami možete izabrati i ući u ordinaciju svog doktora ako vam on kaže tu njegovu šifru, a isto tako vam i vaš liječnik može poslati pozivnicu zapravo da se uključite u njegovu ordinaciju. I sad ovdje znači onaj prvi izvještaj koji smo prošli na onom mom prošlom pacijentu, znači i ono zapravo što ja i sa svojim pacijentima odmah raspravim, znači vidimo tu ciljni raspon, znači od 3,9 do 10 bi trebao biti iznad 70% i tu je Ines super u tom je rasponu. Znači ono što dalje gledamo, visoka glikemija je bila znači u nekakvih 20, sad ovdje ne vidim, 20%, što je prihvatljivo, do 25% se tolerira, vrlo visoko je bilo u 4%, toleriramo do 5%, a hipoglikemija je imala 3%, što je super. Znači zapravo Ines ima dobru situaciju. Kad pogledamo na ovaj dolje dijagram i gledamo od ponoći pa do ponoći, znači kako se kreće šećer, vidimo da je ona, znači medijan je uvijek u rasponu, ovdje negdje navečer oko 20-21 sat ima malu grbicu. I to je ono što zapravo mi raspravimo, vidimo šta je tu bio problem, da li je problem nekakva obilna večera sa puno ugljikohidrata u tom razdoblju svaku večer ili možda trebamo mijenjati neke postavke pumpe. Možda je premalo bazala, možda je carb ratio, znači ovaj ugljikohidratni omjer tu potrebno popraviti. Uglavnom, znači već na ovom izvještaju mi većinu podataka o glikemiji i o kontroli glikemije imamo. Ines, imaš li ti kakav još komentar? Znači ovdje dolje isto tako vidimo od dana do dana šta se mijenja i kako se taj šećer ponašao. U principu mislim da ste sve rekli, da točno tako i je. Mislim, može se vidjeti i ako je neka učestala hipoglikemija, što je kod mene tu bila sam dobra pa nije bilo, ali također se to onda vidi i ukoliko se bavimo nekim sportom pa je učestalo niski šećer ili visoki šećer zbog toga. Vratila nam Jana. Dragi gledatelji, meni je baš bilo simpatično ovo zapravo gledati komunikacija između Ines i doktorice, kako to doista izgleda kroz ovaj prikaz. Ne znam, vjerojatno ste neki od vas i ovdje možda novo otkriveni, možda imate manji broj godina, kako mi kažemo, dijabetičkog staža. Međutim, podsjetilo me na onaj dio kako smo mi u čekaonici prije nego što smo išli kod dijabetologa čekali sa onim famoznim dnevnicima gdje smo upisivali svoje vrijednosti, neko je revno upisivao, neko je doslovno ispred čekaone upisivao neke kvazi vrijednosti, ali evo danas je to zaista sve sofisticirano.
Stoga ja bih voljela još krenuti sa jednom anketom, jednim anketnim pitanjem koje će se upravo odnositi na ovaj LibreView. Pa evo molim, evo stigla nam je anketa. Dakle, sa vaše desne strane ako ste na računalu, odnosno u podnožju ako ste na svojim mobitelima. Dakle, LibreView platforma omogućuje mi pod A. lako povezivanje, pod B. lako dijeljenje podataka, pod C. komunikaciju s dijabetologom ili pod D. sve navedeno. Evo, vi zaokružite ono što mislite da je najtočnije. Uzmemo vam neki trenutak. Vidimo kako ove brojke se mijenjaju. Evo, zapravo najviše od vas je odgovorilo sve navedeno. Ovo je nova platforma, pa isto tako i još se svi upoznajemo sa njime, sa tom platformom. Doktorice, kako bi vi komentirali, ova platforma doista nudi sve navedeno što smo tražili, jel? Pa još bolje će biti kad dobijemo aplikaciju, a nadam se da će i to biti brzo dostupno, onda će zapravo oni ljudi koji se povežu preko aplikacije neće više morati prenositi podatke, pa će to biti još jedan update i još jednostavnije u cijeloj priči. Tako da veselimo se tim novostima i nadam se da će brzo doći. Evo, tijekom predavanja doktorice Kraljević i praktičnog primjera od Ines, došli smo na red na vaša pitanja. Evo, pristizalo je dosta pitanja tijekom predavanja, pa nećemo, nažalost, moći proći kroz sve njih, ali ćemo se truditi odgovoriti i kasnije u našem izvještajnom tekstu na njih. Evo, ja sam si zabilježila nekoliko od ovih pitanja, pa doktorice, evo, prvo pitanje je zašto postoji razlika između vrijednosti senzora Libre i klasičnog mjerenja direktno mjerenje kapljice iz krvi. Drugim riječima, koja je razlika između mjerenja Libre senzorom i iz kapljice krvi? Znači ono u čemu je razlika da Libre senzor, kao što znate, stoji ispod kože. Znači i on mjeri u međustaničnoj tekućini, za razliku od ovog što mjerimo glukometrom, on mjeri ravno u krvi. Sad, da bi taj šećer došao, da tako kažemo, iz krvi u međustaničnu tekućinu, treba 5 do 10 minuta. Šta to znači? Ako je šećer i ta linija šećera jako ravna, ako ja imam šećer koji je strašno stabilan, onda nema nekakve velike promjene u tim vrijednostima i ne treba puno vremena da taj šećer iz krvi dođe pod kožu. Međutim, ako ja nešto jedem pa promašim, ne znam, dozu inzulina pa mi je šećer visok, onda taj šećer brzo raste, a senzor tu malo kasni. Znači, senzor kasni 5 do 10 minuta i ista stvar je jako naglo šećer pada. I zbog toga zapravo dolazi do te razlike u očitanjima vrijednosti iz kapljice krvi i pod kožom. Ima li tu i dosta utjecaja tekućina? Znači, da li se preporuča piti dosta tekućine s obzirom da se radi o međustaničnoj tekućini? Ima, apsolutno. Ako ste dehidrirani, onda će te vrijednosti biti lošije, tako da bitno je piti dovoljno tekućine. Evo, to je, ja mislim, svakako važna informacija, pogotovo za možda neke koji nisu još upoznati sa ovim oblikom mjerenja. Također stiglo nam je od jednog gledatelja pitanje, dolazi ljeto, kako se senzor ponaša u moru i što ako se senzor pokvari? Može li se reklamirati ili i dobiti drugi? Znači, evo, ljeto nam stiže, nadamo se da ćemo uspjeti do Jadrana doći. Kako se ponašati? Ja vjerujem da ćemo uspjeti sigurno. Znači, senzor, po mojem iskustvu dosadašnjem je Libre imamo već dovoljno dugo u Hrvatskoj i prošli smo prošlo ljeto. Znači, bilo je vrlo malo problema zapravo sa senzorima, može se s njime i kupati, tako da mislim da nema nekakvih problema, nismo do sada imali. Evo, ja se mogu možda uključiti samo u bazenu. Sa vlastitim iskustvom da recimo
preko Libre senzora si zalijepim kineziološku traku ili s nečim čisto da ga dodatno zaštitim, pogotovo ukoliko si djeca više od nekoliko, jako dugo vremena provode u vodi. Ja sam inače i u bazenu dosta često, tako da evo, zbog vode mi se nikad nije skinuo senzor. Kažem, ukoliko ga se dodatno zaštiti samo za svaki slučaj, što možda nije loše ni u uobičajenom danu da ga se ne malo počeše ili tako nešto. Ok, evo još jedno pitanje koje je vezano za ovo, kažu naši gledatelji, a sunčanje? Pa, mislim, ne bi smjelo imati problema sunčanje. Ono što je samo bitno i što je veći problem je da se znalo dogoditi da ljudi ne očiste dobro kožu prije aplikacije novog senzora. To mi je više bio problem. Kad ste na moru pa se stalno mažete sa kremama i sa svim, znači jako je bitno zapravo kad senzor mijenjate da se dobro očisti ta koža. Jer tu bi onda mogla nastati problem. Znači, naravno nećete baš na plus 40 biti 2 sata. Tako je. Znači, svakako slušajte savjete doktora. Na početku je doktorica spomenula kako je važan D vitamin, ali opet ne 2 sata se okretati na plaži usred najvećeg sunca. Evo, ja bih voljela s obzirom na da je dosta vas postavilo isto pitanje, pa ćemo to sve nekako sumirati, a opet ćemo kroz, naravno kako drugačije nego anketno pitanje, postaviti. Naime, dosta vas je postavljalo pitanje može li se Freestyle Libre kupiti u slobodnoj prodaji. Evo pa, naša anketa je ponovno pokazala crvenu točku. Ponovit ću pitanje. Freestyle Libre sustav mogu kupiti u slobodnoj prodaji. Pod A da, B ne, C ne znam. Što mislite, koja je tvrdnja točna? Daćemo malo trenutak. Brojkice se lagano mijenjaju, ali većinom ostaju odgovor da. To je točan odgovor. A evo za sve one koji su napisali ne ili ne znam, naime Freestyle Libre sustav, odnosno čitač i senzori dostupni su u slobodnoj prodaji odnedavno, zapravo od 15. svibnja u poslovnicama Bonteha. Pa evo, slobodno se možete više o tome pročitati, ako već niste, na našim stranicama na www.zadi.hr ili na stranicama freestylelibre.hr. Evo, možemo još nastaviti sa nekoliko pitanja. Vrijeme nam doista curi. Doktorice, je li se izvješća sa LibreView-a mogu ispisati ili spremiti kao PDF? Mogu se znači ispisati, mogu se ispremiti kao PDF, međutim ako ste povezani s ordinacijom vašeg liječnika onda zapravo to nije potrebno. Jer vi čim skinete podatke, to vaš liječnik isti čas vidi i može vidjeti podatke, znači zapravo nije potrebno ispisivati niti posebno slati. Odlično. Evo imamo jedno dosta zanimljivo pitanje, mislim da bih mogli i prokomentirati raspon od 3,9 do 10. Zašto? Moje iskustvo je, jedna gledateljica kaže da je 3,9 prenisko i daleko je lakše vodi u hipoglikemiju. Donju vrijednost prema dijabetologovoj preporuci podigla sam na 6 i smanjio mi se broj hipoglikemija. Mislim da je to treba korigirati s obzirom na iskustvo pacijenata. Evo, ako se ja mogu nadovezati, ja vjerujem da će doktorica to sa svoje strane reći, zapravo svako od nas je individualan i prema tome nekako se treba i ravnati. Znači nekome je 3,9 nije isto kao što je nekome ista ta vrijednost. Evo, doktorice, kako vi komentirate? Pa zapravo ono što mi danas želimo, posebno ako su ljudi mladi i ako su do sada zdravi, ako nemaju nikakvih komplikacija, to je da imaju čim bliži šećer normalnim zdravim ljudima, ne normalnim, nego zdravim ljudima. I to je ono što je naš cilj. Znači ako ste mladi, ako ste zdravi, nemate komorbiditeta, cilj je da vaš šećer bude čim bliže vrijednostima zdravih ljudi.
I zašto je taj raspon od 3,9 do 10? Ako gledamo na trudnice, onda je još niži, onda vam je od 3,6 pa do 8 ili 7,8. Tako da, znači, ovo 3,9 nije prenisko. Zašto? Zato što zdrava osoba redovito ujutro ima takav šećer. Zdrava mlada žena, na primjer, ujutro zna imati 3,6, bez da ima dijabetes. Tako da mislim da su, znači kako su zapravo određene te vrijednosti od 3,9 do 10, zapravo svaka vrijednost koja se koristi je uvijek mora biti validirana i ispitana u kliničkim studijama. I zapravo se pokazalo da je taj normalan raspon od 3,9 do 10 nešto što nam zapravo omogućuje da dugoročno imamo dobru kontrolu bolesti i zapravo se onda odlično slaže i sa onim ključnim razinama HbA1c. Ono što sam još htjela napomenuti, ima pacijenta koji se jako boje hipoglikemije. Ne znam, jel doktorica, jel je imamo? Malo nam se zamrznula tehnički problemi, evo nadam se da će nam se doktorica uspjeti spojiti natrag. Dakle, da ponovim, pričali smo o vrijednostima, odnosno rasponima između 3,9 i 10, odnosno koliko smo svi individualni. Da, ja se dogodio se neki problem sa vezom. Znači, svi smo individualni. Ako imamo osobu koja je starija, koja ima komorbiditeta, za njih ne želimo da ulaze u hipoglikemije i njima sigurno neće biti cilj 3,9 donji. Znači, ali mi kad postavljamo nekakve kriterije moramo ići na većinu ljudi i onda je zato postavljeno ovo 3,9 do 10. Razumijem. Evo i s obzirom da vrijeme nema dosta curi, evo voljela bih još postaviti pitanje vezano za LibreView aplikaciju. Je li se sa ovom sada aplikacijom, hoće li se pojaviti manja potreba za boravkom pacijenta u dnevnim bolnicama? Što kažete na to? Mislim da je ova aplikacija odlična stvar i jako dobra za pacijente koje nisu, recimo imam puno pacijenata koji su iz Osijeka i Splita, kojima nije jednostavno doći. I ovo je nešto što zbilja takvim pacijentima olakšava, jer se može poslati, znači oni skinu podatke, ja ih vidim, možemo se preko telefona, preko Skype-a, preko bilo čega dogovoriti vezano uz liječenje. Tako da mislim da je ovo odlična stvar i zbilja može olakšati kontrolu i smanjiti taj broj dolazaka. Sjajno. Evo, ja se zahvaljujem našoj doktorici Ivani Kraljević i Ines na današnjim riječima, na današnjim mislima. Ja vjerujem evo da ste doista naučili nešto ili obnovili svoje znanje. Naravno, to smo na početku spomenuli, nikad ne trebamo prestajati usavršavati se. Evo, pa ja bih predložila da ponovimo ukratko, molim samo prezentaciju, kroz što smo danas prošli. Znači, prošli smo kroz temu dijabetes i infektivna stanja, naravno o temi COVID-a, odnosno koronavirusa u protekla 2 mjeseca, evo barem ako niste spomenuli jedanput u danu, kao da se nije ni dogodila koronavirus. Međutim, mislim da je stvarno bitno naglasiti da i ne samo ovaj virus, nego općenito infektivna stanja, kako je dobro, šta trebamo napraviti. Evo, doktorica je dala svoje savjete. Isto tako dala je savjete koje su ključne prednosti mjerenja senzorom, evo odgovorila je i na vaša pitanja kroz ovu temu. I kao zadnju temu imali smo LibreView, znači novi alat koji je na našem podneblju se pojavio i način, znači kako će liječnik i pacijent lakše komunicirati. Evo još jednom zahvali doktorici i zahvali našoj Ines i tvrtki Abbott koja nam je evo omogućila današnju platformu na kojoj virtualno pred vama smo ovdje stajali, odnosno pardon, nismo stajali nego smo sjedili, kasnije ćemo se malo rastegnuti. Još jednom da ponovimo informaciju, znači LibreView je, evo vidite na vašim ekranima,
Imate ovdje broj telefona za besplatnu korisničku podršku, a isto tako i više informacija možete pronaći na libreview.com. Evo ga, ovo su podaci gdje nas možete pronaći i na kojim društvenim mrežama. Ponavljam još jednom da se ovaj webinar snima, stoga će uskoro biti dostupan na našim YouTube kanalima. I za kraj bi vas ponovno ostavila sa jednom misli, ovaj puta američkog pisca Henrya Jamesa, koji je rekao kako iskustvo nikad nije limitirano i kompletno. Stoga, dragi gledatelji, vjerujem da je ovo još samo jedan webinar u nizu, odnosno samo jedna stepenica u nizu vaših osobnih uspjeha u boljoj samoregulaciji. Na kraju, po završetku ovog webinara, na vaše e-mail adrese će vam stići jedna anketa za koju da ocijenite današnji webinar, pa vas ljubazno molim da izdvojite još par trenutaka i na taj način i nama pomognete i date svoje sugestije. Evo, toliko za danas. Vrijeme je brzo procurilo, nadam se da ste uživali, mi svakako jesmo. Hvala vam na odazivu i vjerujem da će biti prilike za neki novi susret. Pozdrav svima! Pozdrav!